sabornici za vrijeme govora predsjednika Ukrajinskog parlamenta? Pred sam kraj sam došao iz Vukovara. Dobro, kako ste doživjeli onda barem u ovom sredu, bilo malo glasno? Pa, Hrvatska se pokazala kao, kao prijatelj Ukrajine. Treba pomoći Ukrajini humanitarno, treba pomoći financijski, treba i više pomoći u prijemu izbjeglica. Smatram da je brojka od 20.000 ljudi koje trenutno su iz Ukrajine primljeni u Hrvatskoj premala. Hrvatska, nažalost, ima iskustva iz Domovinskog rata što se tiče prijema izbjeglica, vlastitog iskustva. Mislim da naši kapaciteti su daleko veći i da možemo primiti do 100.000 ukrajinskih izbjeglica i da im možemo ponuditi ono što je jako bitno i trajni smještaj ukoliko žele ostati na području Republike Hrvatske. Ali još naput napominjem da smo apsolutno protiv bilo kakve obuke ukrajinske vojske na teritoriju Hrvatske, jer ipak smatramo da sigurnost hrvatskih građana i hrvatske države mora biti na prvom mjestu.